Topli pozdrav svima. Evo, nisam odavno snimala energetsko izvješće, a bome je potrebno objasniti malo šta se dešava, jer baš su me zadnjih dana zatrpale poruke šta je ovo, šta se dešava, meni ovako, meni onako, i ljudi mi prijavljuju različite senzacije. Pa eto da malo popričamo šta se to dešava, odnosno što je bilo sada zadnjih nekoliko dana. Naime, svi koji ste na mom kanalu sigurno znate o čemu ja pričam već godinama, a to je da smo mi u toku procesa velikog buđenja, velike transformacije svijesti, promjene energije, frekvencije energije, i da to traje već ohoho, već neko vrijeme. A povremeno se dešava da dođu do nas takozvani valovi pojačane, snažne, intenzivne energije, tako smo mi to zvali. I nerijetko bi ja u svojim izvješćima rekla, mogli ste čuti, da je tada došlo do povišenja Schumannove rezonance i do solarne oluje ili solarne baklje, da su bile povećane. Pa sad da malo pojasnim o tome za one koji ne znaju. Jer evo, prije nekoliko dana nas je pogodila ogromna, nikad do sad zabilježena solarna oluja. I stvorila je one nevjerovatne prizore Aurore Boreali. Sigurno ste vidjeli, čak i u našoj zemlji razni ljudi su stavljali fotografije na Facebook, zalazak sunca i onda one predivne boje, ljubičasto zelene, znate kako to izgleda, Aurora Borealis na sjeveru, odnosno do sada smo to viđali samo na sjeveru, međutim ovog puta je došlo malo i južnije. Prijavljivali su ljudi diljem svijeta, i u Americi, na jugu Amerike se to dešavalo, u našoj zemlji, u našem okruženju. Dakle, nikad do sada to nije bilo viđeno, dakle južnije, uvijek se to do sada dešavalo samo na sjeveru. E, šta se to dogodilo? To se dogodilo upravo ta jedna solarna oluja, geomagnetska oluja, možete čuti po raznim nazivima. Postoje neke mjere, neke brojke, ja sad ne znam da me ubijete koji je bio broj u pitanju, ali sam pročitala na nekoliko mjesta da je taj broj bio visok, odnosno nikad do sada zabilježen. Dakle, najveća solarna oluja do sada je bila, pogodila našu zemlju. Kako se to uopće dešava? Što je to uopće solarna oluja? Pa svi smo čuli da na suncu postoje takozvane sunčeve pjege. I te sunčeve pjege su ogromne, mislim veće od zemlje. I one stvaraju određene solarne baklje. I kad je to razdoblje tih solarnih baklji, dakle to je kao pojačana aktivnost na suncu, onda te solarne baklje izbacuju koronarnu masu prema nama, prema zemlji. Dakle, to su kao neki izboji energije, valovi energije koji idu tada prema zemlji. A to izbacivanje te koronarne mase i to što uzrokuju solarne baklje su te takozvane solarne oluje ili geomagnetske oluje, možete čuti i pod tim nazivom. Dakle, ove solarne oluje dovode do jakih geomagnetskih oluja. Šta su te oluje? Pa to je ta pojačana energija, kako bih to nazvala da vam laički približim, da nije previše stručno, koje su, eto, rangirane su sa nekim brojkama, sa nekim intenzitetom. Ovog puta je bilo, dakle, najviši intenzitet, najviše brojke kakve nisu zabilježene desetljećima. A uvijek kad su te geomagnetske oluje, odnosno solarne oluje, to onda utječe na sve na zemlji, a najviše na tehnologiju, na GPS, dakle na naše kompjutere, laptope, mobitele, na cijelu tu mrežu.
ali isto tako i na naša tijela, jer su naša tijela također elektromagnetska. Dakle, i zemlja i naša tijela su elektromagnetska, odnosno imaju onaj torus energije. Ako ste nekad vidjeli fotografiju kako izgleda taj torus energije oko našeg tijela, dakle to električno-magnetsko polje oko našeg tijela, dakle izgleda kao krafna ono koja je šuplja i ono to što je šupljo unutar nas kao da ide jedan vortex, jedan vrtlog energije ovako ide, pa ide sa strane stvarujući taj efekat. Mislim, ne mogu vam sad objasniti, ukucajte pa ćete vidjeti, samo ukucajte torus energije pa ćete vidjeti kako to izgleda, to elektromagnetsko polje oko našeg tijela, kako se rotira ta energija, ali isto tako ćete vidjeti oko zemlje. Dakle, ako smo mi elektromagnetsko polje i zemlja je elektromagnetsko polje, naravno da će te geomagnetske oluje utjecati na sve na zemlji, a pogotovo će utjecati na naša tijela. I naravno da ćemo mi to osjetiti na nekoj razini. Kako? Svak od nas će to drugačije osjetiti, drugačije doživjeti. Pa ja ću se sad baviti time šta smo mi mogli doživjeti i kakve su to različite senzacije. Ali samo da kažem, samo da napomenem da je ovo bila zaista masivna solarna oluja i time je uzrokovala naravno masivne energije, intenzivne, snažne i uzrokovala je skokove energije. Kako sam ja osjetila, ta energija je toliko bila snažna da je doslovce pržila sve pred sobom. I sad, kako smo to mi mogli osjetiti ili neki ljudi oko nas, pa ja ću vam sad reći evo iz svog iskustva, iskustva ljudi oko mene. Ja sam osjetila prije nego što je uopće počela ta aktivnost solarna, te geomagnetske oluje i solarne, dakle jedno 10-15 dana prije, ja sam osjećala pojačanu energiju, onako pojačan intenzitet energije, znate ono kao da ste popili litru kave pa ste onako ubrzani, ono šta ću sa energijom, doslovce je bilo šta da radim, ne mogu potrošiti tu energiju, baš sam osjećala višak energije, onako sam bila dugo budna i nisam mogla zaspat. Moj suprug, koji inače spada u one tipove ljudi, znate, ja to zovem kao kokoš, u 10 sati navečer on čim nasloni glavu na jastuk zaspe, blago mu se, ja nisam takva, dakle vrlo brzo zaspe i dobro spava, on je tih dana, šta je ovo, ne mogu zaspati, ili bi zaspao pa bi se probudio usred noći i kaže šta je ovo, šta mi se dešava, ne mogu zaspati. Dakle, također je osjećao tu pojačanu energiju, da bi sad kad je bio vrhunac te energije, evo sad prije nekoliko dana, baš taj dan sjećam se, bili smo na izletu u prirodi, taj dan ja sam osjećala pojačanu energiju, osjećala sam se fenomenalno. Znate ono kad se, ono najidealnije stanje, kako se možete osjećati, najljepše, i onako puna energije i šetam i uvidi i spoznaje i super mi je bilo, da bi kad smo došli kući, ja kažem idem se samo malo odmoriti. Ja sam zaspala cijelo popodne, nisam znala za sebe, a ja inače nemam tu sklonost i tu naviku da popodne zaspem, ja ne mogu zaspati po danu, samo na večer. Dakle, može doći i do pojačanog umora. Dakle, to sam točno primijetila. Neki ljudi imaju pojačanu energiju, a neki ljudi ovih dana imaju pojačani umor. Dakle, uvijek kad su tako te energije i te magnetske oluje i te pojačane solarne aktivnosti, ti skokovi energije, uvijek možete imati ili pojačanu energiju, ali dotle pojačanu da vam je ono, nekome može to biti kao nervoza, ono kao ne znam šta da radim sa sobom, ne znam šta da radim sa energijom, ne znam šta se dešava, kao neki unutarnji nemir i kao da nas energija iznutra tjera na nešto, ono, nešto trebam, a ne znam šta, moram nešto napraviti, moram nešto promijeniti, a ne znam šta, ne znam šta da radim, a nešto mi iznutra dolazi da napravim ili da promijenim. Može to biti ili sušta suprotnost tome,
pretjerani umor, pospanost, da ne možete oči držati otvorene, da ne možete razmišljati, da ste umorni i ono teški u tijelu, u glavi, da ne možete ono ništa sa sobom mrnut. Evo, ja sam ova zadnja 2-3 dana nekako umorna, pospana. Jučer sam radila tretman sa klijenticom i ono, meni se oči zatvaraju, a pratim njen proces, a ne mogu držati oči otvorene. Naravno, energija je bila toliko visoko frekventan da je ona dobila sve što je trebala, da pače. Jedna bol koju je dugo imala u leđima, prošla je on je nakon seanse, tako da ono baš je bilo fenomenalno. Ali hoću vam reći, dakle, možete biti toliko pojačano umorni da ne možete oči držati otvorene. I moj savjet je, kad vam se to desi, ako vam se to desi, samo da budete strpljivi sa sobom, strpljivi sa procesom, nježni prema sebi i da date svom tijelu ono što mu treba. Da date sebi, dakle, odmor ako vam treba u tom trenutku, ili ako imate pojačanu energiju da ne znate šta ćete sa sobom, ono, višak energije, idite u šetnju. Meni šetnje toliko pomažu kad se osjećam tako, jer pogotovo u prirodu, šetnja vas uzemljuje, šetnja vas centrira, dovodi u mir, dovodi bliže sebi. I ako imate pojačanu energiju ili neke emocije, ljutnje, bijesa, nervoze, što god, možete duboko disat, onako snažno, dinamički disat dok šetate i na taj način možete se osloboditi te energije, odnosno transformirati na taj način tako emocije. Šta ljudi još prijavljuju, što je još moguće? Aha, glavobolja. Da, imala sam prije 2-3 dana glavobolju, srela sam se s prijateljicom koja je također rekla da taj dan ima glavobolju i da ne zna šta je da ovih zadnjih nekoliko dana, da se ne može mrniti, da se ne može pomakniti, da nema volje ni za šta, da ne zna šta je. Dakle, mnogo ljudi ima pojačani umor i kao da nemaju volju, kao da im se ništa ne da, onako osjećaju se kao ravna crta, onako kao neki osjećaj praznine. Dakle, ako vam je to, nemojte se zabrinjavati. Rekla sam već, dakle, glavobolja je moguća i različite senzacije u tijelu, kao bolovi u kostima, u zglobovima, ono, znate, kao da imate gripu ili temperaturu ili tako nešto slično. A što da kažem inače o tome, mislim da svi znate koji ste ovdje na mom YouTube kanalu malo duže, da ja već nekoliko godina pričam o tome i da su to ono što popularno zovemo te nove energije, nove frekvencije, nova frekvencija svijesti, nova frekvencija energije koja se spušta na zemlju povremeno, s vremena na vrijeme u tim malo snažnijim, većim valovima, skokovima. I da jednostavno to je ta nova svjetlost, nova energija, to je to stvarno nešto novo što će nas transformirati na svim razinama i vidjet ćemo tek za nekoliko godina gdje smo sve doživjeli promjenu i na osobnoj i na kolektivnoj razini. Ali već sad mi, ono što se kaže u kostima i u svom tijelu, osjećamo tu promjenu. Svi ljudi osjećaju da se nešto dešava, čak i oni koji nisu u duhovnosti, koji ne prate ove stvari, koji ne znaju što se dešava, ali osjećaju neke promjene. Da, to pogotovo ljudi koji su nesvjesni, koji ne znaju što se dešava, možete primijeti kod njih da ima ono, ono što se kaže, izlazi sve na površinu. Odjednom imaju ispade ljutnje, bijesa, nervoze, mogu prema vama iskaliti odjednom, ono, da imaju tako neku reakciju. Vi nemate pojma zašto, možda ni oni nemaju pojma zašto, ali odjednom ih to preplavi. I samo budite u miru, čuvajte se, zadržite svoj mir, svjesnost, nemojte ulaziti nepotrebno u sukobe. Što isto tako možete primijetiti oko sebe, kod drugih ljudi. Ono da su zbunjeni, da su u kaosu, ono, ne znaju što se dešava i da to kod njih uzrokuje kao neki oblik depresije, anksioznosti, panika, strahova, jer duboko iznutra, dakle na toj energetskoj razini, vibracijskoj, emotivnoj, osjećaju neku promjenu i nekako taj neki dio, viši dio njih zna da se dešava neka promjena, ali oni to ne znaju svojim svjesnim umom i onda im je čudno, čudno im je u vlastitom tijelu, ono, ne znam što se dešava, ali se nešto dešava i onda se toga mogu osjećati pojačano nemir, nervozu, tjeskobu. I to je ono strah, znate, to je onaj strah, ono, nešto se dešava, a ne znam što se dešava i ne znam kako da sebi pomognem. I mislim da sam već govorila o tome, ako nisam, govorit ću u sljedećim videima, da
mislim da sam govorila o tome da je to jedan od razloga zbog čega mnogi ljudi, čak i koji nisu do sada, osjećaju te neke simptome koje liječnici čak mogu nazvati nekim dijagnozama kao oblike depresije, paničnih napada, anksioznosti, tjeskobe itd. i slično tome. Ali to sve može biti povezano sa ovim promjenama, sa ovim procesima šta se dešavaju uslijed ovih velikih energetskih promjena. Dakle, vi koji radite na sebi, koji ste svjesni, evo koji me pratite već duže, nemate razlog za zabrinutost, nemate razlog za strah, vi već znate šta se dešava i znate da je recept uvijek isti. Radite ono što vas raduje, odnosno pronađite trenutke mira za sebe, trenutke vrijeme kad možete biti sami sa sobom, pa onda ili meditirajte ili čitajte knjige ili gledajte videa ovakvog sadržaja koji vam donose spoznaju, koji vam šire svijest, koji vas umiruju. Jer je bitno da ostanemo u svom centru mira i prisutnosti. Tako na taj način možemo pomoći ovim drugima koji ne znaju šta se dešava, bilo na kojoj razini, svjesno ili nesvjesno, jer na neki način onda taj naš mir dolazi i do njih i njih preplavljuje, onda se i oni mogu umiriti i na taj način zaista im možemo pomoći. Dakle, to meditirajte, dakle, duboko dišite, super su tehnike svjesnog, dubokog, polaganog disanja. Kao što sam već rekla, šetajte, uzemljavajte se u prirodi, kraj vode, predivno je šetati uz vodu. Evo, ja imam tu sreću da me duša dovela u jedno predivno mjesto gdje mi je blizu i rijeka i more, tako da ja svaki dan mogu šetati, samo ono odabrati, aha, jel mi danas treba energija rijeke ili energija mora. Dakle, voda je ključna, voda nas čisti. Dakle, ako imate u svojoj blizini, šetajte uz rijeku ili uz more, ili makar se tuširajte ili napravite kupku, slanu kupku, stavite morsku sol sa nekim eteričnim uljima, to je također dobro. I pjevajte, pjevanje je dobro, dakle, što god vam dođe, možete samo samoglasnike, što god. Ili slušajte frekvenciju koja vam odgovara, zvuk koji vam odgovara, na primjer ritam bubnja ili one zvučne ili kristalne zdjele, tako nešto pronađite pa slušajte. Dakle, pomozite sebi, pomozite svom tijelu, jer kad se dešavaju ovako ove velike promjene energetske, kad su ove solarne oluje, magnetske i sve što ide uz to, naša tijela zaista osjećaju to sve na nekoj razini i na nekoj razini kao da osjećaju stres, kao da osjećaju strah i naš ovaj autonomni nervni sustav kao da malo izađe izvan ravnoteže, kao da na nekoj razini detektira taj stres, šta se dešava, kao da nas alarmira, aha, ovo je opasnost za nas. Dakle, možete zbog toga imati nesanicu, nervozu ili se buditi usred noći ili osjećati nemir ili što god, neki unutarnji nemir, kaos unutar sebe, e onda treba pomoć svom nervnom sistemu i svom tijelu na način kako sam već nabrojala. Dakle, to je tako. To će se dešavati dalje, kako sam već rekla, jer to se dešava već nekoliko godina. Dakle, s vremena na vrijeme nas pogodi to, te solarne oluje, te magnetske oluje i s vremena na vrijeme ćemo osjećati te pojačane valove energije i to će djelovati na nas i na naša tijela, pa bolje da se naučimo s time nositi i sa svim tim promjenama koje to nosi. Bolje nego da svaki put kad se to dešava, ajme šta se dešava, ono, mene zatrpaju tada sa porukama i mailovima, ajme jel znaš šta se ovo dešava, ali to je uvijek iz one energije očaja, ajme kuku meni, dešava se to i to, pa dokle će to biti, iščitavan iz toga energetski da se ljudi osjećaju kao žrtve kad se to dešava. Pa najbolje da to preokrenemo, da se više ne osjećamo kao žrtva kad se to dešava, nego jednostavno to treba prihvatiti kao sve promjene u prirodi, isto kao što postoji noć, dan, ili je jedan dan kiša, drugi dan sunce, treći dan je oluja, vjetar. Tako trebamo prihvatiti ovo. Ok, dakle, definitivno smo uslijed velike promjene na zemlji, promjene svijesti, frekvencije, energije, uslijed velike transformacije, velikog buđenja i najbolje da to prihvatimo i s vremena na vrijeme dolaze ti valovi
pojačane energetske aktivnosti koje onda pojačano djeluje na nas, na naša tijela, ali mi ćemo naučiti kako da se nosimo s tim i kako da se prilagodimo tim promjenama, zar ne? I izićemo iz svega toga kao pobjednici, jer mi to možemo, jer nismo mi slučajno sada na zemlji. Svi koji smo sada na zemlji, mi smo s razlogom tu, mi smo odabrali biti na zemlji upravo sada, upravo u ovo vrijeme velikih promjena, velike transformacije, velikog buđenja. Dakle, mi smo predodređeni za to i mi smo pripremani za to da budemo sada na zemlji usred ovoga i da pomognemo na neki način i zemlji i ljudima da to sve skupa lakše prođe. Dakle, pripremani smo za ovo. Mi smo izabrali biti tu, dakle, mi to možemo. Nemojte sumnjati u sebe. Mi to možemo. Možemo naučiti kako što lakše, brže, bolje i bezbolnije proći kroz sve ove promjene. Zar ne? Ja vjerujem u vas da vi to možete, a vjerujte i vi u sebe. I eto, želim vam svako dobro i da što lakše, što brže, što bezbolnije i mirnije prođete kroz sve ove energetske promjene i da se nađemo tamo s one druge strane rijeke kad će biti sve mirnije i lakše. Vidimo se neki drugi put s nekom drugom temom. Želim vam svako dobro. Bog!